I love my country. Kinder Country. 5 odabranih prženih žitarica, mliječno punjenje i fina, ukusna čokolada. Kinder Country. I love my country. Šta za tebe znači fruštuk? Fruštuk je kad pobedom započneš dan. Fruštuk, doručak na tenane, Neoplanta delikates. Za savršen užitak potrebni su vrijeme, harmonija i posvećenost. Nakon 200 sunčanih dana, kokos s pacifičkih otoka i bijeli kalifornijski bademi spremni su da stvore savršen užitak Raffaello. Raffaello, ljeto koje traje zauvijek. Caruso, Caruso. Caruso, Caruso. Cream picker. Caruso, Caruso, Caruso. All day. Chocolate. Cream, pita. Cheesecake! Caruso, Caruso. Cream picker. Caruso, Caruso. Cream picker. Caruso, Caruso. All day. Od sada novo, Tic Tac Gum. 1. Odličan okus. 2. Tako osvježavajuće. 3. Svježe ili voćno. Novi Tic Tac Gum. Razigranost i svježina koja se dijeli. Igraj se i uživaj. Chew your way.